zadnje pitanje kakav je stav islama u pogledu odlaska u cirkus sa djetetom. Odlazak u cirkus. Islamski učenjaci savremenog doba od vremena kako je se pojavio cirkus ima islamski učenjaci su već u svojim fetama spominjali odlazak na cirkus, znači da li je dozvoljen u cirkus, znači da li je dozvojen ili ne. U većini slučajeva, pazite, može se desiti generalno gledajući da čovjek ode na neku, da kažemo, manifestaciju, priredbu, nešto slično, cirkusu u osnovi je halal. Ali ono što mi sad vidimo u svijetu, u cirkusima, jesu sljedeće stvari. Prva stvar, nerijetko se zna dešavati, nerijetko se zna dešavati da ljudi koji su u cirkusu se bave sihrom kao što je spomenuto znači za vrijeme Musa ali se letu selam i i njihov znači e, onu poznati događaj sa Musaom i sihribazima kaže pa su opsihrili oči ljudi tako i određeni tačke koje izvodi sihribazi se dešavaju na način da opsihre ljudima oči a svakako sihr je jedan od najvećih grijeha u islamu i odlaziti tamo gdje se sihrom e, bave ljudi definitivno je zabranjeno to je prva stvar druga stvar je u većini slučajeva u cirkusima imamo muziku. U većini slučajeva dosta tačaka izvode žene koji su otkrivene. Mi gledamo ženu koja je otkrivena i ona izvodi neku tačku. U pozadini imamo muziku. U većini slučajeva tribine, cirkusa su muškarci sjedi pored žena zajedno, žensko, muško, žena ispred tebe otkrivena, iza tebe, djevojka i tako dalje. <clears throat> Muzika mučenje životinja isto tako nerijetko se dešava da te životinje koje izvode određene tačke da su prije toga i i mučene i udarane i dresirane, samo da bi izvele određenu tačku koja će biti interesantna ljudima sve ovo kada uzmemo u obzir možemo slobodno kazati da muslimanu u ovakvim okolnostima nije dozvoljeno da ide u cirkus ako bi se moglo uh, prirediti i urediti i douditi da bude cirkus, da tu budu određene, hajde da kažemo, tačke u kojima nema ništa šerijetski sporno, da tu izvode muškarci, da nema muzike, da nema sihra, da, da nema pomješanost muškaraca i žena. Znači, ako bi se to moglo tako ustrojiti, to bi bilo dozvoljno. Ali mi govorimo o stvarnosti nemoj da govorimo teoriju a praksa je nešto drugo praksa je ono što smo mi spomenuli sve dok takva praksa bude u cirkusima vjernik ne bi trebao tu da ide